izvolite. Poštovani potpredsjedniče Hrvatskog sabora, gospodine Reiner, poštovana kolegice, poštovani državni tajniče sa suradnicom, kolegice i kolege, dakle definitivno pozdravljamo svaki zakon i svaku uredbu EU, Europskog parlamenta koja na bilo koji način ide u smjeru očuvanja zaštite zdravlja građana RH i na koncu zaštite naše poljoprivrede i poljoprivrednih usjeva i svega onoga što nam dolazi od zemlje. I to je ona priča od zemlje do stola. Nama je neobično važno, jučer smo imali dva važna zakona o poljoprivredi u Hrvatskom saboru, cijeli dan smo raspravljali o tome i ukazivali hrvatskoj javnosti koliko je bitno, dakle da Hrvatska bude samodostatna ili da ide prema samodostatnosti i vidimo da u ovim vremenima krize i živimo u takvim nestalnim vremenima koja su vrlo zahtjevna, koliko je bitno da mi kao mala država budemo energetski neovisni, koliko god možemo naravno, da imamo svoju hranu i da nam hrana i voda ne budu zatrovani. Jučer smo govorili o famoznom Monsantu i to govorio sam ovdje u saboru kako su platili preko desetak milijardi dolara nagodbe, samo da ne završe sudski postupci u SAD-u i rekao sam i ponovit ću repeticije s Mater Studiorum, dakle ne postoji taj čovjek na zemaljskoj kugli koji bi nekom dao 1000 eura, pogotovo ako je pošten, ako nije kriv za nešto, ali ako imate malj nad glavom i ako vas je strah kako će to izrealizirati se, onda plaćaš, jel, a to je radio taj famozni Monsanto. Isto tako taj GMO kukuruz američke korporacije, te koje je nedavno preuzeo Bayern, jel tako, znamo da ih je uzeo, u Europi se uzgaja, koliko imam informacije što sam uspio izguglati, da budem iskren, trebao je moj Miro Bulj sa mnom, ali mora ići u Sinj govoriti o tome, dakle proizvodi se samo u Španjolskoj. Tako da tu možemo donekle biti sigurni. Isto tako, koliko sam shvatio iz dokumenata, Europska unija je vrlo, ajmo tako reći, rigorozna prema GMO priči i prema svim tim proizvodima koji onda preko GMO proizvođača i biljaka, dakle, ulaze u naše države, u naš sustav, u naše društvo i to isto, dakle, pohvaljujem. Ono što mi još jednom važno možda istaknuti, da geopolitičke napetosti, rastuća konkurencija oko sirovina prihvatljivih za klimu prijeti u cijeloj toj priči naše zelene tranzicije. A zelenu tranziciju možemo i potaknuti, naravno, uz ovakve zakone koje donosimo o zaštiti, o genetskoj modificiranoj hrani i hrani za životinje, raznim uredbama i svim ostalim. Ja bih danas htio također staviti naglasak o nečemu o čemu ćemo mi ovdje govoriti, a to je, dakle, industrijska konoplja. Industrijska, napominjem. Dakle, zato jer ne znam koliko znaju građani da je to jedan od najodrživijih građevinskih materijala na zemlji. Inače se u posljednje vrijeme promovira i kao materijal budućnosti. Novim tehnologijama koje konoplju čine pogodnom za industrijsku proizvodnju papira, upotrebljivu kao i obnovljivi izvor energije biogorivo, derivati konoplje kao zamjene za petrokemijske proizvode. Dakle, nećemo sad previše o povijesti, nego idemo o sadašnjosti. Konopljin beton razvijen je u Francuskoj sredinom 80. godina, kada su ljudi eksperimentirali da pronađu adekvatnu zamjenu za raspadajuću strukturu u srednjovjekovnim drvenim okvirima. Ono što je nama danas važno ovdje, otvoriti rasprave i govoriti, dakle, zašto je konoplja važna kao biljka budućnosti umjesto pamuka, na primjer, umjesto sječe drveća, raste lako kao korov, nije potrebno navodnjavanje, uporaba pesticida, zauzima malo prostora, proizvodi više po hektaru drveća i potpuno je biorazgradiva. Na godišnjoj razini od 1 hektara konoplje proizvede se toliko papira kao od 2 do 4 hektara drveća, od papirnate maramice do kartona. Sve vrste proizvoda od papira mogu se proizvoditi od industrijske konoplje. Kvaliteta papira od konoplje je bolja od papira na bazi drveta. Konopljin papir traje 100 godina bez razgradnje, može se reciklirati mnogo više puta. Umjesto plastike,
Govorili smo ovdje koliko nas truje plastika. Jučer smo pričali o pesticidima, jednom godišnje se kupe i rekli smo, i to je državni tajnik jučer rekao da je istina, da i to treba ubrzati i riješiti, jednom godišnje se skupljaju ti opasni otpadi, dakle od pesticida, i koliko vidite od te plastike se cijeli naš okoliš narušava. A konoplja se može koristiti za proizvodnju jakih, izdržljivih i ekološki potpuno prihvatljivih zamjena za plastiku. Tisuće proizvoda napravljenih od plastike na bazi nafte može se proizvesti od kompozita na bazi konoplje. Pazite sad ovo, ne samo neutralan, već i negativan CO2. Konoplja može očistiti atmosferu, doprinijeti zaštiti životne sredine, pa i neutralizirati štetu koja je nanesena. Dakle, svaki dio te biljke se može koristiti. Od stabljike se pravi tekstil, platno, uže. Njeno drvenasto jezgro koristi se za papir, građevinu, podlogu za životinje. Sjeme sadrži puno proteina, vlakana, omega-3, masnih kiselina i drugih sastojaka. Brzi uzgoj, dakle, godine su potrebne da naše drveće naraste, a s druge strane, konoplja je spremna za berbu 4 mjeseca nakon sjetve. Može rasti na većini zemljišta pogodnog za uzgoj, dok šume i farme drveća zahtijevaju velike površine. To je zdravi materijal i mi u Klubu Mosta želimo potaknuti raspravu o ovoj temi s obzirom na sve zelene politike koje imamo i koje se provode, i mislimo da o svim temama treba vrlo jasno i otvoreno razgovarati. I mislimo da je najveći problem kad se ne razgovara. Na kraju, ono na što isto tako želim staviti još jednom baš velik naglasak. Nama je Europska unija pomogla da se mnogim regulativama i mnogim zakonima, i o tome smo govorili kao razrednik koji tjera djecu da postanu bolja. I ne mora to biti nužno loše. Jednostavno nekad kažemo bolje ikad nego nikad, je li? Koliko god bismo mi htjeli da je sve to puno brže. Evo, jučer smo pričali o tim pesticidima, 2002. godine Europa to počela slagati, 2009. potpuno s ovom direktivom, a 11. prosinca 2019. su donijeli Green New Deal, i u sklopu tog Green New Deala, koja je sveobuhvatna cijela priča, imamo i priču o zaštiti okoliša, našeg zdravlja, općenito poljoprivrede, a onda tako i o uporabi pesticida. I zato mi ovdje u Klubu Mosta mislimo da je jako važno da naša država, sad prvenstveno vladajući jer imate taj legitimitet i vodite nam državu, dakle narod vam je to dao, da idemo u smjeru poljoprivrede bez GMO-a, dakle da potičemo naše male proizvođače da proizvode, da spriječimo koliko god je moguće sa cijenama. I to, ne znam kako je ono, ovdje ima kolega koji su u poljoprivredi puno cijeli svoj život, pa volio bih i njih poslije čut. Mislim da je, gledao sam kako su Francuzi jednom uredili tu priču, samo su digli cijene za uvozno, je li, voće i povrće, i malo su pustili te kamione da čekaju, odjedno više nikom baš nije odgovaralo da tamo uvozi jer su čuvali svoju proizvodnju, je li, ne svoje male proizvođače. Dakle, postoje mehanizmi kroz koje država sigurno može više brinuti o svojim građanima, o malim proizvođačima, o poljoprivrednicima, jer znate šta, nekako kažu psiholozi da čovjek može voljeti drugoga ako voli sebe. I da je preduvjet kvalitetne veze, ozbiljno, kvalitetne neke normalne veze, je li, da ti voliš sebe, tako kakav jesi, je li, sa svojim manama, sa i vrijednostima i sa svojim talentima, ali da se prihvatiš. I psiholozi kažu da ne može ostvariti vezu kvalitetnu s nekim drugim netko ko sam sebe ne voli. A ako možemo koristiti tu analogiju na razini države, pa mi moramo prvo voljeti svoje građane, svoj narod, svoju državu, čuvati svoje granice, paziti na svoje poljoprivrednike, paziti na svoje male proizvođače. I naravno, to ne znači da ja ne volim Francuze, Španjolce, nekih Bog sve blagoslovi, naše susjede u Bosni i Hercegovini, bilo gdje, dakle Mađare, nekih sve Bog dragi čuva. Ali meni prvenstveno mora biti moj narod prvi, građani Republike Hrvatske. Dakle, naši ljudi, to je nekako logično. Pa vas molim, evo, možda malo eseistički, ali ne mogu pobjeći od svog habitusa. Dakle, učinite sve što možete, državni tajniče, da hrana koja dolazi na police naših građana bude zdrava, bude bez ovog otrova i bez raznih preparata koji na bilo koji način nam štete. A onda svi zajedno, ovdje vas ima puno vladajućih kojima je to baš struka i o tome ste govorili, učinite sve što možete da potičemo našu proizvodnju i da Hrvatska ide prema svojoj samodostatnosti. Hvala.
U ime Kluba Socijaldemokrata sad će govoriti poštovana zastupnica Renata Sabljar-Dračevac. Izvolite.